Dobro večer. U ime Generalnog konzulata Republike Hrvatske u Chicagu i u svoje osobno ime drago mi je pozdraviti sve vas večeras koji smo se okupili na ovom svečanom banketu povodom proslave 75. godišnjice Društva Hrvatska žena. Ovih 75 godina su zaista impresivna brojka u kojem je društvo, sve bivše i sadašnje članice, neumorno radile ono što smo mnogi zaboravili, a to je brinuti se i imati vremena za one kojima je to potrebno. Ja se posebno zahvaljujem i čestitam svima, ne samo za ono što su radile i za što su se trudile, nego za ono što još uvijek vjerujem da one imaju snage i volje raditi i u buduće. Ja vjerujem da će mlađe generacije djevojaka kojih ovdje ima zajedno s njima nastaviti ovaj rad, jer 75 godina plodnog rada prekrasan je dar za budućnost od društva i žena koje je u budućnost vjerovalo. Ja bih iskoristila priliku i zahvaliti se i članovima njihovih obitelji, jer njihovo strpljenje je ugrađeno u brojna dobra djela. Iskrene čestitke još jedanput. Sada molim kustosa Franjevačke kustodije Chicaga, Marka Puljića, da nam se pridruži. I believe we are all familiar with the words, whatever you have done to one of these little ones, you have done it for me. Of course, these are the words of Jesus. I am very honored tonight, as are the other friars from my Croatian Franciscan custody and the other priests and all of you here, to have this opportunity to participate in this wonderful occasion in celebration of the Diamond Jubilee of this magnificent organization, Croatian Women. Braćo i sestre, jedna od temeljnih Isusovih poruka bila je: ako žele biti njegovi učenici, onda oni koji to žele, u njihovu životu treba biti prepoznatljivo da žive za druge, onako kao što je živio on. I upravo ta ideja bila je poticaj tijekom stoljeća u kršćanstvu da se čini dobro. I kada su kršćani zaboravili to, onda više nisu bili kršćani. A kad su se tome odazvali, onda su bili istinski svjedoci. Radujem se što mogu biti večeras na ovoj proslavi ovoga značajnog jubileja Hrvatske žene, 75 godina. To je silno razdoblje u kojemu su učinili mnogo. Tisućama osoba koje žive ovdje, koje žive u domovini našega podrijetla ili bilo gdje. Ljubav i dobrota s kime god je podijeljena, ona je Božje djelo. Zato im zahvaljujem i čestitam. I baš je divno večeras imati osobu na ovoj proslavi na kojoj se slavi dobrota ove organizacije, imati osobu koja predstavlja taj grad patnički, ali i pobjednički, puni nade, našega velečasnog Frazlatka Špehara, gvardijana Vukovarskog, koji će nam malo reći o tome što se događa, kako život ide naprijed, i mogu vam slobodno reći iz osobnog iskustva, Frazlatko je duša Vukovara, optimist koji nikome ne da posumnjati da Vukovar neće i ne može ići naprijed. Frazlatko, dobro nam došao. Najljepše je imati djecu, jer djeca su budućnost. Ona su nada u bolje sutra. Vjera da će ono što slijedi zaštititi starost. Kad čovjek ima djecu, onda je sve bolje. Jer kad vas svi napuste, opet vam ostaju vaša djeca.
Tako je u skloništu ispod razorenog grada Vukovara razmišljao u posljednjim danima 1991. prije pada grada Siniša Glavašević. Mislio je na djecu Vukovara, na budućnost, jer za njega nije više bilo budućnosti. Osjetio je da se njemu bliži kraj, jer dolaze oni koji gledaju samo kraj, a ne gledaju budućnost. I on se bojao da se ostavljeni Vukovar nema više čemu nadati. Ali onda su mu došla na pamet djeca. Djeca su budućnost, njih se ne može pobijediti. Srdačno vas pozdravljam, članice vašega društva, sve vas koji ga simpatizirate i potporu mu dajete, sve vas svećenike, časne sestre, vas prijatelje i sve Hrvate. Dok vam čestitamo na ovoj obljetnici, zahvaljujemo vam što ste u svoju jubilarnu proslavu htjeli uključiti staru domovinu, posebno ovaj grad Vukovar. Smjela je bila i plemenita vaša odluka ostati vjerni onome što je 1929. započelo. Da ostanete hrvatska žena u kojoj su uključene sve, i majke, i djevojke, i bake, i udovice, starice, i one za koji se više ne brine nitko i za koje više nitko ne pita, ali i sve one koji su pod križem teret života svoga ostavile i s Bogom se u nebu pronašli. Sve je to hrvatska žena i svi ste vi hrvatska žena koji potporu dajete njima. Jer žena je majka, a majka najviše osjeća i najbolje zna što znači rađati iznova sebe u djeci vlastitoj ili u vlastitoj naciji. A to se događalo ovdje i događa kroz 75 ljeta. To će se događati kad vidimo ovu divnu mladost koja je posjetila Vukovar, danas ovdje radosna, a tamo u crkvi bijaše tiha i zamišljena. Nisu bili umorni, niti ih je Vukovar umorio. Ali im je jednostavno srce prestalo govoriti. Da bi opet progovorili kad su se ovdje vratili. Jer Vukovar je nastao živjeti i u njima ovdje. Mi želimo zahvaliti na poseban način hrvatskoj ženi vukovarskom zlatnom medaljom. Neka to bude evo ono što mi možemo. Od srca srcu. Gospođo predsjednice, And now we invite Mrs. Nevenka Jurković, the president of Croatian Women's Chicago, to come up and say a few closing remarks. Velečasni oci, časne sestre, štovani gosti, drage članice. Čast mi je pozdraviti vas u ime društva Hrvatska žena, Grana broj 1 Chicago i zahvaliti vam što ste nam se pridružili na ovoj veličanstvenoj proslavi. Hvala svima što ste se odazvali našem pozivu da podijelite ovaj značajan dan s nama. Posebna hvala našem gostu iz Hrvatske, fra Zlatku Špeharu iz Vukovara, koji se spremno odazvao našem pozivu i danas je tu među nama. Fra Zlatko, hvala.